Evo nas opet kod planinarenja, nismo već jedno vrijeme planinarili. Danas malo drugačiji video, testirat ćemo još malo opremu da vidimo kako to sve funkcionira. I jedno planinarenje van Hrvatske, planinarske obilaznice, van serijala Svi hrvatski vrhovi će ovdje kod mene, iznad mjesta Zajezda, idemo na istočne obronke planine Ivanščice, neka dva vrha u šumi ćemo posjetiti pa da vidimo kako to izgleda. Vjerojatno nema pogleda, tako da nisu zbog pogleda lijepi, nego ovako, jedni od nižih vrhova na Ivanščici. Evo, pokrenut ćemo navigaciju kao i uvijek. Nadam se da vidite. Evo ovako, navigation. Ne znam koliko sunce smeta. Samo negdje u sjenu. Ovako. E, sad se sigurno super vidi. Znači, pokrenuli smo navigaciju i sad evo ga krećemo ovim tu gore putem. Ovim putem, a da vidite, ovdje smo stali, evo ga, ovdje smo se parkirali, možete vidjeti pokraj mene. Evo ga. I možete dolje komentirati da li je kamera bolja, da li su snimke bolje, kako vam se čini i tako. Evo ga, pa krećemo i vidimo se kod prve zanimljivosti. Putem nailazimo na visibabe, vidite, stiglo je proljeće. Evo ga, imamo prve visibabe. I sad se dalje spuštamo ovim putem tu. Evo vidite, spuštamo se, vidite još visibaba. I idemo prema prvom vrhu. Put uglavnom vodi prema Ivanečkoj željeznici, za vas koji ste iz ovog kraja možda znate. Znači, prema Ivanečkoj željeznici. Vidite koliko je to visibaba. Evo ga. Proljeće nam stiže. Dolazimo do prelaza preko potoka i vidite, dosta je široko, moramo pronaći negdje drugdje mjesto gdje ćemo preći ovaj potok. Jer sad moramo preći taj potok. Vidite. I ovdje dolazi mali potočić. I ovdje tamo kad pređemo potok, dolazimo do glavne ceste koja vodi od Ivanečke željeznice na Ivanščicu. Iako mi ne idemo na Ivanščicu, ali to je ta cesta. Dolazimo do jednog raskrižja. Vidite kakva je to crna zemlja, tu možda ima i ugljena. I zeleni kamen. I sad na ovom raskrižju, vidite, idemo ovdje gore. Znači, stigli smo ovim desnim putem i idemo ovim lijevim. I napravit ćemo jedan krug i onda ćemo se vratiti ovim tu putem. Evo, ovim putem ćemo stići natrag i otkud smo došli. Još jedan zanimljivi dio. Vidite koliko je tu odran zemlje i drveće i svašta. Tu vidite da se nalazimo u prirodi. Sve smo bliže vrhu. Evo, još se ovdje gore moramo popeti po ovoj tu desnoj strani. I onda smo na vrhu. Evo, ovud dolje smo stigli. Stigli smo ovim putem, evo ga, vidite, ovdje dolje. I nalazimo se točno na malom oštrom vrhu. Evo ga, vidite i mali oštri vrh. Ovaj kamen. Idemo malo bliže. Evo ga. Znači, to je mali oštri vrh. I sad sljedeći cilj, dalje, idemo do velikog oštrog vrha i onda do kozjeg hrbeta. Sada se nalazimo ispred velikog oštrog vrha.
Znači, došli smo od malog i sad idemo, vidite ovdje gore, do velikog oštrog vrha. A ovdje ispod vrha nalazi se za sjedenje kupica. Vidite. Neko je napravio. I nalazi se s desne strane lovačka čeka. Znači, tu gore lovci vjerojatno sjede i čekaju srne koje po ovom bregu idu gore na veliki oštri vrh. Evo, gdje ćemo i mi sad. Evo nas, stigli smo i do velikog oštrog vrha. Vidite, imamo čak i neke oznake na drvu. I ovdje. Nadam se da se vidi. I evo ga, imamo čak pogled na Ivanečku stranu. Ne znam koliko se vidi kroz drveće. Znači, da je šuma zarasla, onda ne bi ništa vidjeli. Ovako vidimo pogled na Ivanečku stranu. I sad još da vam pokažem kako to izgleda na ruti, na aplikaciji. Evo ga, ovako ćemo. Vidite. Nadam se da se barem nešto vidi. Veliki oštri vrh. Sunce svijetli pa možda malo smeta. Evo ga. I sad imamo još samo Kozi hrbet, sljedeći vrh, i onda smo gotovi, povratak slijedi. Evo ga. Da vidite i u krug. Evo kako vam to izgleda na vrhu. Sve drveće. I na sjever prema Ivancu pogled. Na spuštanju sa velikog oštrog vrha vidite dosta porušenih stabala. Ovdje vam je prelaz sa sjeverne na južnu stranu Ivanščice. I tako da puše jak vjetar i porušio je baš puno stabala. Baš je ovo premah. I sad se spuštamo i onda mislim čak da ovo što vidimo u sredini, da je to Kozi hrbet. To je naš posljednji cilj prije povratka. Pa nastavljamo dalje sa spuštanjem. Posljednji prilazak do Kozjeg hrbta. Vidite, imamo pogled kroz šumu. I ovdje gore je prilaz do Kozjeg hrbta. Znači, posljednji dio, vidite, još to gore prođemo i onda smo na vrhu. Samo da vidite kako izgleda korijen srušenog stabla. Znači, kad vjetar sruši stablo, ovako vam izgleda korijen. Vidite, malo u širinu, malo u dubinu. Srušeno stablo. I sad smo već ispod samog Kozjeg hrbta. Više nema niti označene staze, ali tu gore negdje bi trebalo biti vrh. Pa nastavljamo. Evo ga, stigli smo na Kozji hrbet. Vidite, to je taj vrh. Čak imamo i neke oznake. Piše LB. Nešto kao LDB. Vidite. LDB. To je Kozji hrbet. Vrh je travnat. Nadam se da se vidi. Travnati vrh. Nemamo neke posebne oznake. Evo ovdje na jednoj bukvi piše LDM. I ovako vam izgleda. Da napravimo lagani krug. Evo, tako vam vrh izgleda. I čak imamo i mali pogled prema, pa ja mislim da prema Ivancu,
na sjevernu stranu, slično kao iz Velikog Koštrog Vrha. Evo, da li se šta vidi između grana? Vjerojatno se vidi. Evo. LDM čak piše ovdje. Znači, vjerojatno to LDM. Kozi hrbet. Znači, jedan od vrhova, tamo se možda malo vidi Ivanščica, tamo je baš pravi vrh Ivanščice, a ovdje je Kozi hrbet, jedan od vrhova manjih, nepoznatih uglavnom, na istočnoj strani, istočnim obroncima Ivanščice. I sad nakon ovog slijedi povratak. Povratak do Zajezde. Nadam se da će vam se snimka svidjeti. Popravili smo kvalitetu, tako da trebali bi biti puno bolje snimke. Čak i u 4K rezoluciji. Pa pretplatite se i gledajte, pratite. Posjetit ćemo još mnoštvo vrhova hrvatskih. Imamo i serijal Svi hrvatski vrhovi. Pretplatnici sigurno znaju. Gdje obilazimo sve hrvatske vrhove iz Hrvatske planinarske obilaznice. Ovo bi bilo Kozi hrbet, evo, završen. I sad idemo povratak do Zajezde, po Ivanščici. Sad kad smo ovdje, evo, da vam još samo pokažem rutu, da vidite Kozi hrbet, vidite gdje se nalazimo. Da malo udaljimo, da vidimo kud smo sve hodali. Evo vidite. Vidite gdje je Ivanečka željeznica. Pa željeznica. Mi smo stigli ovdje iz smjera Zajezde. Vidite, 1, 2, 3. I sad se vraćamo ovim, pa malo drugim putem. Vidite, ovud tu ćemo se vraćati. Pa vidimo se kod sljedeće zanimljivosti. Htio sam vam pokazati do Kozjeg hrbta postoje, vidite, i ove oznake planinarske, ali su skroz izbljedile, tako da slabo se vide. Ali evo, znači redovito se dolazilo ovdje do Kozjeg hrbta u prošlosti, samo sad nije više tako popularno. Pa nastavljamo se dalje spuštati. Ovdje je možda i najbolji pogled s cijelog puta. Evo, kroz drveće imamo otvoreni pogled na neke planine, moguće da je Medvednica ili nešto tako, na jug. Da, vjerojatno je Medvednica. Ovaj put 2 kojim se vraćamo vam je jako loš. Tako da ako idete Zajezda Kozi hrbet, nemojte ići ovim putem. Vidite, ovako se spuštate. I dalje se nastavlja isto tako. Jako loše spuštanje. A čak imamo i oznake na drveću, tako da znamo gdje treba ići, ali je jako loš put. Nema staze i dosta je sklisko zbog lišća. Usred šume, evo, nailazimo na još jedan pogled. Ovdje se jako lijepo vidi toranj na Ivanščici. Vidite koliko smo blizu već. Znači, a dobro, ima nekoliko brda, ali mogli bi do gore sigurno. I zadnjih par metara ćemo malo skrenuti s ove staze. Znači, stigli smo do vuda gore. Vidite, od tud gore. I sad bi trebali kao ovdje gdje je ovo bijelo kamenje, tamo negdje nastaviti ravno i spustiti se dolje. Što je gotovo pa nemoguće. Tako da idemo ovdje samo po ovom putu i sigurno će biti negdje u blizini spuštanje dolje desno do glavnog puta za Ivanščicu.
jedan primjer da vidite kako vodu prolazim. Dosta je nabujali potok, pa moramo tražiti mjesto. Evo vidite, ovdje je ovako kamenje s jedne strane, s druge i na sredini, i onda tu lijepo prolazim. Evo. Vidite koliko je to vode. Da nema takvog mjesta, ne bi mogao ni proći preko vode koliko je ima. I sad dalje nastavljamo. Gotovo smo već pred automobilom. Još imamo jedan uspon i to je to. Stigli smo, evo ga, na početku smo. Tu nam je automobil, vidite. Ovu dolje se vraćamo. Stigli smo, evo ga, ovim putem tamo. Sad ćemo zaustaviti rutu. Ove, nadam se da vidite. Idemo stop. Finish and save. Hiking, yes. Skip. Evo ga. Oštri vrh, kozi hrbet, zaista. Mali i veliki oštri vrh. Evo vidite. Vrijeme hoda 1 sat i 51 minuta, 8,55 km. Profil uspona. Vidite, u početku se spuštamo. I onda se penjamo, ima nekoliko većih uspona, nekoliko manjih. I povratak, spuštanje i onda završni dio uspona. 370 metara uspona, 390 spuštanja. Da je to aplikacija malo pogriješi, ali neka bude ovako za sat. Malo pogriješi, ali to je otprilike to. Znači nekih 380 metara. Evo ga, finiš. Znači to je to, to vam je bio evo jedan izlet na Ivanščicu. Nije hrvatska planinarska obilaznica, ali evo. Zanimljivi izlet, 2 sata vrijeme hoda u šumi. Zima, još je zima, još nije proljeće stiglo, ali evo, malo da ostanemo u kondiciji. Znači, to bi bilo to za danas, lajkajte ovaj video, pretplatite se, možete i vi probati ovu rutu. Imate komut dolje pa možete vidjeti kao što sam ja hodao, tako možete i vi mojim putem. Evo, i to je to. Pretplatite se kao što sam rekao i vidimo se na sljedećem izletu. Pozdrav!